Ja sam Toni Guberac, dolazim iz Slavonskog Broda, pčelarim sa 200 košnica, pčelarstvo je obitelji preko 100 godina. Pčele selimo po cijeloj Hrvatskoj, imamo 7-8 vrsta meda, ovisno kako nam priroda daje. Trenutno se nalazimo na trgu Bana Jelačića na sajmu. Donijeli smo najbolje medove što imamo u zadnje 2 godine. Od ovih medova mogu vam redom prezentirati kako u godini dolaze. Prvi med u godini koji imamo je obično med od uljane repice. Dobijemo ga ispaši na slavonskim ravnicama. Ako nekad vidi se u Slavoniji da se žute polja, to je med med od uljane repice. Poslije njega nam dolazi bagrem. Na bagrem selimo na obronke Dilj gore, u duboke šume, recimo to tako, Dilj gore. Ovaj med ovdje što je izložen je vrhunski sortni bagrem, žuta boja, jedan pastelno-zeleni ton da se pogleda kroz njega. Ne dobijemo ga uvijek ovako čistog i obično se moramo potruditi dobro da ga dobijemo ovako. Poslije njega nam obično dolazi, imamo neku vrstu livatskog meda, u stvari pčele selimo na ispašu na biljku amorfu, ona jako rijetko zamedi, zna proći recimo 4-5 godina prije nekakvog značajnijeg unosa te biljke, a u to doba zna zamediti drugo bilje pa dobijemo livatski med. Poslije livatskog meda selimo na pčele na ispašu na Zrinsku goru, pčele vozimo skoro na sam vrh, odnosno prijevoj preko Zrinske gore. Tamo dobijemo vrhunski kestenov med, ovaj med sadrži udio prolaznica preko 92%. To je najveća zabitka i najveća priroda gdje inače vozimo pčele. Poslije njega pčele selimo na suncokret obično kod Osijeka, kod Čepina. Suncokret, nažalost, i u zadnjih godina i suncokret je počeo podbacivati sa medenjem, tako da ga nemamo tu izloženog. Poslije suncokreta pčele selimo na biljku Zlatošipku. Tamo nekad imamo unos, nekad nemamo. Nekad nam se zna pojaviti ovakav med, kad pčele na Zlatošipku donesu možda i nešto medike. To je ovo inače jedan od najboljih medova što smo ikad imali. Nemamo ga svake godine, već evo, pčelarstvo inače nije industrija, nemamo iste medove u svakoj godini. Ton boje meda može varirati. To vam je znak da je med od pčelara i da je vrhunski med i da vam prodajemo onakav kakav su pčele proizvjele. Mi medove ne miješamo, ako su pčele napravili neku varijantu meda koja je bojom tamnija ili svjetlija, mi ga prodajemo tako kakav je. Osim toga, nekad nam se zna desiti i medikovac. Njega isto tako nemamo svake godine, znalo je proći 8 godina da ne dobijemo taj med. Jedan od vrijednijih medova što ga uopće se može dobiti na našem podneblju. Osim medova radimo samo još 2 pripravka. Na jednu kilu meda dodamo bočicu propolisa 20 ml, pomiješamo i dobijemo propomed. Ako unutra stavimo još 300 g peluda, onda dobijemo jedan proizvod koji mi zovemo popularno u Slavoniji pčelinja bomba, ili na nivou Hrvatske on se zove imunomed. Mi to napravimo u prilično jakoj koncentraciji, tako da je za danas u doba to najjače što mi pčelinjaka možemo dobiti.